I ove godine Savjet mjesne zajednice Župa donio je odluku da raspiše konkurs za dodjelu stipendije za najbolje studente iz teritorijalno najveće mjesne zajednice u Crnoj Gori. Savjet će, kako ističe Dragoljub Radulović, stipendirati 5 najboljih studenata. Svi studenti druge i viših godina osnovnih studija imaju pravo da konkurišu na konkursu sa prosječnom ocjenom 9 i više. Iz ovih godina dešavalo nam se da se prijavi i veći broj studenata nego što smo predvidjeli bili konkursom i praktično smo sve studente koji su prijavljivali iz ovih godina na konkursu mi smo stipendirali i to je jedna izuzetno zahtjevna aktivnost što se tiče savjeta mjesne zajednice Župa Nikšića imajući samu činjenicu da mjesna zajednica nema finansiranje ni od opštine ni od države ni za ove a ni za druge aktivnosti koje mi sprovodimo dugi niz godina, ali sve ovo što radimo s pomoć donacija prije svega privrednih društava koji su u ovome prepoznali jednu dobru namjeru što se tiče aktivnosti samog savjeta mjesne zajednice Župa. Visina mjesečne stipendije je 80 eura, a isplaćivaće se od novembra tekuće godine zaključno sa junom 2024. Konkurs je otvoren do 10. novembra, a bit će istaknut na oglasnoj tabli mjesne zajednice. Jedna od najljepših aktivnosti savjeta mjesne zajednice Župa Nikšićka, aktivnost koja daje na jedan skroman način impuls toj generaciji župljana koji stiču znanja i koji će sticanjem toga znanja sigurno doprinijeti i svome mjestu, svome gradu i svojoj državi. Ovo tijelo će u narednom periodu uložiti maksimalan napor da kroz svoje aktivnosti pruži punu podršku najmlađoj populaciji. Na taj način mjesna zajednica Župa je primjer da ruralne zajednice uz angažovanje svih društvenih činilaca mogu da opstanu i budu oslonac razvoja države Crne Gore.